Predsjednik vlade Srbije Miloš Vučević izjavio je danas da događaje od 5. novembra u Novom Sadu nemaju veze s tragedijom i nesrećom koja se dogodila 1. novembra kada se obrušila nastrešnica na željezničkoj stanici u Novom Sadu i 14 ljudi poginulo, a to je teško povrijeđeno. Neki ljudi iz politike nisu mogli da sačekaju ni da ljudi budu izvučeni iz ruševina, a već su zakazali prve skupove i protesta i ponašaju se kao crne ptice zlosutnice i ovo su vidjeli kao priliku da bio političke pojene. To je kulminiralo događajima u Novom Sadu 5. novembra uveče, rekao je Vučević za RTS. On je istakao da je sve što se te večeri dogodilo bilo najavljeno. Govorili su da to nije šetnja, već da je vrijeme za akciju i da se ne vode kućne ljubimci i djeca. To je ukazivalo da se sprema ono što se i dogodilo, rekao je Vučević. Ocijenio je da je najveći broj ljudi koji su u utorak protestovali u Novom Sadu došao zbog bijesa, ljutnje, a manja grupa je išla da iskoristi izlo u potrebi nesreću koja nas je zadesila. Naveo je i da se odgovornost ne može završiti ostavkom Gorana Vesića. Rekao je da je za petak zakazana i sjednica predsjedništva i glavnog odbora Srpske napredne stranke na kojoj će se razgovarati o svim aktuelnim političkim događajima. Dodao je da se nada da će i predsjednik Republike Aleksandar Vučić, koga kako je rekao pozvao na sjednicu i pored velikih državnih obaveza doći na sjednicu glavnog odbora, odnosno predsjedništva stranke.